kolege saborski zastupnici, što reći o novom prijedlogu Zakona o gospodarenju otpadom? Iščitavajući ga, dakle krenula sam od procedure predlaganja zakona i tu sam uočila zapravo da se radi o potpuno netransparentnom i nedemokratskom zakonu. Zašto to govorim? To govorim iz razloga što sam zakon nije predložen u skladu sa Zakonom o informiranju, niti u skladu sa Poslovnikom o radu Hrvatskog sabora. Što se tiče same srži prijedloga zakona, on isto tako, možemo reći, sadrži jako puno članaka za koje možemo reći da su nedemokratski. Naime, osim samog postupka predlagača zakona, odnosno Vlade Republike Hrvatske, problematičan je, kao što sam rekla, i sadržaj zakona. Kao što i sam naslov kaže, sadržajno to više nije održivo gospodarenje otpadom. To je nedemokratski zakon koji je zapravo samo nastavak neučinkovite politike gospodarenja otpadom HDZ-a, čije posljedice osjećaju svi stanovnici i gospodarstvo naše države. Ono što me posebno zabrinjava je činjenica da se kroz ovaj zakon na mala vrata uvode spalionice, a osobito spalionice opasnog otpada. One se pretvaraju u objekte od državnog značaja i interesa. Što to znači? To znači da zapravo lokalna samouprava i regionalna samouprava može, odnosno mora, takve građevine preuzeti u svoje prostorne planove i zapravo više nema ingerenciju i mogućnost odlučivanja o svom vlastitom prostoru. Također, prijedlogom zakona propisano je da su obrada opasnog otpada postupkom spaljivanja i odlaganja i Centar za gospodarenje otpadom od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku, te da lokacije Centara za gospodarenje otpadom, odlagališta i spalionica moraju biti planirane dokumentom prostornog uređenja, a da ove djelatnosti zapravo sada, po ovom prijedlogu zakona, mogu obavljati gotovo pa svi. Sljedeća ključna problematična odredba je ta da lokacija na kojoj se može obavljati djelatnost zbrinjavanja otpada ne mora biti planirana dokumentom prostornog uređenja ako se nalazi u području komunalno-servisne, industrijske, poslovne ili gospodarske namjene. Prevedeno, to znači da se jedinicama lokalne samouprave nameće obveza planiranja građevina koje su od interesa za Republiku Hrvatsku u svojim dokumentima prostornog uređenja. Odnosno, kao što sam već rekla, dužne su preuzeti planirane lokacije i uskladiti ih s planovima više razine. Dok na sve ostale građevine za gospodarenje otpadom ne mogu nikako utjecati, već ih zapravo sada može graditi svatko bilo gdje, pa čak i u poslovnim i gospodarskim zonama koje su zapravo često u blizini ili su dio stambenih naselja. Ovako grubo isključivanje jedinica lokalne samouprave, ali i građana, javnosti i struke, u procesu odlučivanja je derogacija svih ustavnih i demokratskih stečevina po prvoj točki zaštite prava građana i zaštite prostora i okoliša, koje zapravo garantira pravo sudjelovanja u odlučivanju. U praksi smo svjesni problema koji nastaju uslijed nametnutih rješenja, izbjegavanja stručnih rasprava, a nadasve neuvažavanja građana, javnosti i struke. Nažalost, mi u Viškovu to vrlo dobro znamo, a svaki naš konstruktivan pokušaj osvješćivanja i prijedlog za rješavanje problema propadne pred administracijom i ovakvim zakonskim rješenjima. Pa tako, prema najavama kolege Cappellija, saborskog zastupnika iz redova HDZ-a, stanovnici Viškova i naselja Marčelji mogu očekivati u budućnosti i energetsko postrojenje nametnuto sigurno protivno njihovoj volji, a sve kako bi politička orijentacija ove vlade išla i dalje u smjeru Centara za gospodarenje otpadom. Od uspostave kružne ekonomije, kvalitetne uspostave tržišta sirovina, ovakvim prijedlogom zakona neće se u skorijoj budućnosti dogoditi ništa, a kamoli dostići sada i onako smanjen cilj odvojenog prikupljanja otpada od 55%
do 2025. godine. Zahvaljujem. Hvala gospođa Udović. Gospodin Jakšić. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, kolegice i kolege zastupnici, dobar dan, lijep pozdrav svima. Hvala kolegici Udović na uvodu u samu temu. I ono što moram reći u početku svoje rasprave je to da gospodarenje otpadom sigurno nije tema na kojoj će netko pobrati lovorike, dobiti ordenje i dobiti bezuvjetni pljesak građana bilo koje zemlje, ne samo naše zemlje. Jer kad god dođemo na temu otpada, svatko naravno razmišlja gdje će biti to odlagalište ili taj centar, kako će se s time gospodariti. Naravno da se onda priča protegne i na razne interesne lobije, pa i na onu staru priču još iz filmova da se uvijek oko otpada negdje nađe i mafija, i sigurno je da ta tema nije nešto gdje se mogu prikupljati poeni i gdje se može ući u nju s temom i tezom populizma. No ono što nam nedostaje i kad god pričamo o planovima za gospodarenje otpadom uvijek padnemo na tom testu, to je transparentnost, prezentacija, upoznavanje javnosti, jasne brojke i jasni planovi. To nažalost vidimo iz ovog prijedloga zakona. Kolegica je spomenula Marišćinu, ja mogu ovdje spomenuti Regionalni centar za gospodarenje otpadom Piškornica, gdje su potpisana europska sredstva, gdje nešto dolazi, ali još uvijek nitko do kraja ne zna što dolazi. Potrošilo se 10 godina, jedini rezultat je bio da je bivši direktor odmaglio sa XY miliona kuna bonusa koji si je sam isplatio, našao je mjesto, radno mjesto sa solidnom plaćom u nekom drugom sustavu koji se bavi otpadom i nakačene na neke ljude koji se bave otpadom, a i danas ljudi iz općine Koprivnički Ivanec i okolice u našoj županiji ne znaju do kraja što će se to voziti na Piškornici i odakle će se voziti, jer su se i tu pojavile sumnje da će centar koji je zamišljen kao centar za 4 županije postati centar za 6 županija. I naravno kad onda dođe još ovakav zakon da si postaviš pitanje da li je stvarno moguće da na kraju tamo se nađe i spalionica. Svima nama je jasno da s otpadom nekud moramo, da ga na određeni način moramo oporabljivati, da na određeni način moramo s njime gospodariti. Ali da bi građani vjerovali u taj koncept, osim edukacije je potrebna transparentnost sa jasnim planovima, jasnim ciljevima, jasnim i kaznama tamo gdje je to potrebno, ali i sa jasnim nagradama. Zašto sam spomenuo nagrade? Dolazim iz grada Koprivnice gdje razvrstavamo 57% otpada, imamo nova reciklažna dvorišta, uskoro ćemo imati i novu kompostanu. Dakle, sve ono što kao jedinica lokalne samouprave sa našim komunalnim poduzećem i sa našim građanima možemo odraditi, mi smo to do sada već odradili. Ali osim stalnog mahanja sa nekakvim izmjenama i eventualnim kaznama za one koji neće uspjeti ostvarivati one ciljeve koje im nametne vlada kroz ovaj zakon, nigdje niko ne spominje na koji način ćemo eventualno moći honorirati naše građane i naše komunalne sustave koji ostvaruju ciljeve i koji čuvaju okoliš. A da ne velim koliko bivamo kažnjeni, i to je dobro u svojoj raspravi rekla kolegica Mrak-Taritaš, s time što ostvarujemo ciljeve, što ostvarujemo planove, što toliko sortiramo, jer s druge strane nismo napravili apsolutno ništa da bismo se mogli mjeriti sa spominjanjem Ljubljanom, jer naša država nema burzu otpada, nema burzu gdje se te sirovine mogu pretvoriti u sekundarne i vama se u nekim fazama godine, ovisno o kretanjima svjetskih tržišta, događa da prikupljanje plastike vam nije nikakva nagrada i nikakva dobra stvar, nego vam je samo jedan ogroman trošak jer morate još nekome dodatno platiti da vam tu plastiku uzme. I bez zaokreta sa jačom i jasnijom ulogom države, ali ne sa jačom i jasnijom ulogom države da ovdje donesemo neki zakon, spustimo ga na županije, gradove i općine, pa ko se snađe super, ko se ne snađe propast će i pričat će danas sutra o tome. Ne, to nije uloga države. Uloga države treba biti da otvori taj proces, da ga otvori građanima, da ga otvori općinama, gradovima i županijama, da ga otvori struci, da jednostavno se čuje glas onih ljudi od kojih se očekuje da apsorbiraju te količine otpada koje se očekuju, ali isto tako da konačno zakorači na tržište otpada na način da ne puštamo
to privatnom kapitalu koji je puno puta sumnjivog porijekla, nego da država na jasnim parametrima, sa jasnim planovima uvede konačno burzu otpada i onoga što se može oporabiti od otpada, da zajamči otkup i da zaštiti i pomogne onim građanima, onim općinama, gradovima i županijama koji rade ono što se nas očekuje za jedan ekološki, održivi, normalan u današnje vrijeme, u 2021. godini, koncept gospodarenja otpadom. Hvala lijepo. Hvala.